kao što znate, dakle, ja sam zatražio od ministra poslova i hrvatske policije od Beograd, da se nastavi produbljena suradnja sa policijom Srbije. U Beogradu dvije su piste, ponovit ću, direktni kontakt između policija i diplomatskog konzularni nadzor preko našeg poslanstva. Tamo je bio tim na čelu čijeg je bio šef prim policije. Koliko meni poznato, on će danas imati izjave za medije, ne znam, mislim, to zahodilo, ono će se dogoditi, onda će detaljno objasniti sve što je čuo tamo i što se čini. Nama je u interesu kao vladi, da je reći hrvatskom državljaninu, mladom čovjeku, da saznamo sve i dobijemo cijelinu te slike i dok traju sve ove istražne aktivnosti, naša je zadaća da pomognemo tim naporima i svaki detalj i najmanji provjerimo kako bismo doznali snimke.